Postoji jedna teorija zavjere koja zvuči poprilično nevjerovatno. Dakle, jedna od rijetkih zavjera koja mi se nekako sviđa jer je i zabavna i bezopasna. Teorija je da je Nicki Minaj u stvari Jay-Z. Dobro ste čuli, reperica Nicki Minaj je Jay-Z. Mislim, nije ona zapravo on, nego da je njezine stvari odrepao Jay-Z i onda su to ubrzali, to je pičali njegov rep, a ona samo otvara usta. No, pređemo na stvar, istražili smo i uzeli jednu stvar od Nicki Minaj. Inače, što se tiče Nicki Minaj, ona mi zvuči ko da je stvarno ubrzana. Ko da je nekako pičana. Ali nisam mogao vjerovati svojim ušima kada sam ju usporio. Pop bottles and he got the right kind of bill. He cold, he dope, he might sell coke. He always in the air, but he never fly coach. He a motherfucking drip seller of the shit. Jay-Z, što ti misliš? Ja ne vjerujem doći sebi, ovo mi u stvari nevjerovatno zvuči kod Jay-Z. Jel Nicki Minaj u stvari ubrzani Jay-Z ili možda je Jay-Z usporena? Nicki, sami odlučite, no sigurno je ovo nevjerovatno slično Jay-Z-u.